Draga braćo i sestre, dragi vjernici, kaže afrička poslovica da jedan čovjek iz sela koji je poprilično zdrav stane na jednu nogu i toliko propovijed može trajati. Čim spusti drugu nogu, to je znak da prestane propovijed. Ima li kandidata da stoji na jednoj nozi? Neće niko, jel? Evo ja ću pokušati da to bude na jednoj nozi. Ajmo zajedno izmoliti. Ko zna nek me podrži, a ja ako stanem, oni će mi šapnuti. Veliča duša moja Gospodina i klikće duh moj u Bogu mome Spasitelju, što pogleda na neznatnost službenice svoje. Odsad će me, evo svi naraštaji, zvati blaženom, jer velika mi djela učini svesilni. Sveto je ime njegovo, od koljena do koljena dobrota je njegova, nad onima što se njega boje. Iskaza snagu mišice svoje, rasprši oholice umišljene, silne zbaci iz prijestolja, a uzvisi neznatne. Gladne napuni dobrima, a bogate otpusti prazne. Prihvati Izraela slugu svoga, kako obeća ocima naši. Spomenuti se dobrote svoje prema Abrahamu i potomstvu njegovu do vijeka. Pjesma, i dobro je znate i dobro je pjevate. Znate li koliko je puta Marija ovu pjesmu opjevala? 2 puta. Prvi put kad je pohodila Elizabetu, onda je iz nje taj veliča duša moja Gospodina, i drugi put, možda na današnji dan, kad je umrla ili uznesena. Kaže Marija Valtorta, koja je imala viđenje, bila je Marija u kući s Ivanom učenikom i ležala je bolesna. Ivan je pitao, treba li ti šta, znao je da će brzo umrijeti, usnuti, i ona je presmrt konačno opet rekla, veliča duša moja Gospodina. I sad ja postavljam pitanje i sebi i vama, ovaj ekip koji sada gledamo, koji iduće godine slavi 160 godina. Marijo, što držiš u svojim rukama? Pitajte Mariju, što držiš u svojim rukama? I zašto gledaš u nebo? Zato što je ovdje prvi put otkucalo srce sina. Kad mater izgubi dijete, nikoga živ na ovome svijetu ne može vratiti ni majku utješiti. Majka koja izgubi dijete, bol nosi cijeloga života. Ne postoji zamjensko dijete, ne postoji zamjenska ljubav, nego ostaje zauvijek rana. I ništa je ne može nadomjestiti nego jedna riječ, nebo. Majko, tek kad dođeš u nebo, onda će bol prestati. A dok si na zemlji, tvoja bol neće prestati. To Gospa ovdje osjeća. Ona je mogla živjeti na zemlji još dugo, ali kaže ona Ivanu preko Marije Valtorte u svom viđenju, želim što brže u nebo. Zašto? Da vidim svoga sina. I njoj se nije živjelo na zemlji bez Isusa. Eto poruke svima nama. Nikad na ovoj zemlji nećemo biti do kraja sretni dok ne dođemo u nebo. I svaka misa koju slavimo, i večeras ova ovdje uočnica, svaka buduća, nikad nam neće dati puninu neba. Ovo je predokus neba. Zato ćemo svaki put kazati, fali i nedostaje kao da nije sve. I Mariji je Isus falio na zemlji. I zato ona hiti i kaže Ivan u svom viđenju, Bog je uznosi, Isus otvara raj i ta se 2 srca stapaju.
Zato upamti tu lekciju, što god imao na zemlji, nikad nećeš biti do kraja ispunjen. Imao ti ženu, imao ti djecu, imao ti obitelj, kuću i imanje, nikad tvoje srce neće biti sretno ukoliko u punini nema Isusa. To isto vrijedi i za nas svećenike. I slobodno mogu kazati, nitko nikada na ovoj zemlji nije bio potpuno sretan. Ne postoji na ovoj zemlji sretan čovjek. Naša sreća tek će biti kad dođemo u nebo. Ili naše prokletstvo ako nebo izgubimo. To je konačna sreća. I zato svojoj djeci reci bitnu lekciju. Odmah mu sada u glavu reci, dijete, nikad na ovoj zemlji nećeš biti sretan. Da ne luta, da ne traži sreću u krivim stvarima. Lutat će, tražit će, a neće je naći. Jedina sreća ostaje Bog, Isus Krist. I to nas Marija uči. I to je to njezino ruka na srcu. Jedino što me može usrećiti je nebo i jedino što me može usrećiti je moj sin. Kaže meni nedavno Ivan, kad sam bio njega privatno u kapelici na ukazanju, kad Marija dođe, vi nestanete. Mi koji smo kod njega nestanemo, nema vas, kaže. Samo nebo dođe i svjetlost koju ona ispuni. I zato 42 godine, njima se treba diviti, svakom vidiocu. 42 godine šoka, gledaš nebo, dođe ti Marija i odlazi od tebe. Pa ko ne bi pao u depresiju, ko ne bi pao u tugu? Vidiš nebo, a moraš još živjeti na zemlji. Zato nikad ne zamjerite njima ništa. 42 godine to nositi ko čovjek, ljudsko srce, ljudska duša, ne može svaka. I to su živi mučenici. Vidjeti nebo, a ne otići u nebo. I zato to je glavna poruka koju nam danas Gospod želi kazati. Trebamo doći u nebo. I zato Gospod nas poziva i preko Međugorja i preko Širokog, gdje se god okupljamo, vi ste, djeco, pozvani na ljubav, na mir. Ivan je nedavno, kad imao to kazanje, pita jedan čovjek, kaže, zašto Gospod u nijednoj poruci ne govori o miru između dvije zaraćenih zemalja, Ukrajine i Rusije? Ivan se ufatio smijat. Pa kaže, nije rat između Ukrajine i Rusije, rat je u ljudskom srcu. Nema ko ne ratuje. Rat je u crkvi. Rat je među svećenicima, rat je među biskupima, rat je među kršćanima, rat je u obiteljima, rat je između supružnika, rat je između djedova i baka i roditelja, rat je između djece i roditelja, rat je u školama, rat je u crkvi. Na svakom području našeg života je rat, a prvo u mome srcu. I zato Gospod nama kaže, ne možemo imati mira dok se naše srce u Bogu ne smiri. Ne može biti mira. Možemo mi dovesti 15 država bogatiji od nas, ali to ništa ne znači. Kad su pitali njemačkog biskupa, što tvom narodu treba, on je rekao Bog. Neće vas usrećiti ništa materijalno, neće. Nego samo Bog. I zato danas je ova procesija kad je bila, ja sam plakao, pustio sam suze. Jer ja sam danas vidio mladost, vidio sam djecu. Žena prilazi i kaže, nikad ovo nije ovako bilo ovdje. Masa, i to je čudo današnjeg dana. Voda može teći uzvodno. Danas voda ljudi, rijeka ljudi iz Širokog, iz centra tekla je uzvodno. To je čudo ovoga mjesta. To je čudo Devetnice. Da nije ugašena, nego da živi u vašim srcima. To je čudo. Koje hoćeš reći je čudo? Rijeka teče uzvodno. Rijeka roditelja, rijeka djece. I znate li ko je danas čovjek bio najveći u procesiji? Znate li ko je danas među nama bio najveći u procesiji kad smo hodali od ozdo do ovdje? Dječak koji ima 8 mjeseci. A zašto je bio najveći? Točno na usponu ovdje dedo ga digo na ramena. Zna dedo, pružio sam mu ruku. Dedo, kad se vratiš kući, reci svom unuku kad malo naraste, ako te Bog poživi, na današnji dan bio si najveći.
Djeca mogu vidjeti ako je mi u nebo dignemo. A djeca će biti istrovaljena ako je mi istrovalimo. Djecu će voda odnijeti ako je ne izvodimo iz vode. Ali ako izvadimo djecu iz vode, postaće Mojsije i obnovit će naš narod. Neki dan, evo vam živi primjer za očeve, za majke, za djecu. Molim na brdu. Nikad kad dođem na brdo ne tražim neke znakove. Nikada. I neki mi je znak trebao, eto i ja to vidim i drugi rad, rekao idem i ja, rekao evo Gospe, još ću malo moliti, kad budem silazio, dadni mi neki znak, treba mi neki znak. Ja silazim, dvije žene pričaju na engleskom, a moj engleski je katastrofa. Godinu sam dana u Švicarskoj, njemačkim još gori. I ona mene zaustavi i kaže, speak you English? Rekao, tako, ništa. Njemački, rekao, živim u Švicarskoj, ali ništa. Ali nešto sam natucuo. I kaže ona meni, možeš li pomoći zovnuti nekoga da mi snese dijete? Pa rekao, koliko je dijete? 9 godina. Ja vam njoj govorim, ja sam svećenik. Možemo zovnuti čenaklu, oni nose. A kaže ona, nisu danas izašli jer su mislili da će kiša i ne mogu. Bili ti nosio? Pa rekao, ja sam svećenik. Pa rekao, daj, ponio ću ga ovako, u rukama. Kaže, ne možeš, ima 9 godina i bolesno je. Možeš ga samo nositi ako te ja nakrkim s onom naprtnjačom i ono će biti unutra. Pa gdje je dijete? Eno ga kraj kipa. Mene stid bilo tamo doći. Znaju me ljudi, ondje svećenik sam, šta on sad nosi, čija je ovo dijete, beba. Rekao, ajde dovedi ipak nju, ja ću ovdje čekat kraj kipa. I stavi ona meni dijete, mala čamba, kaže, malo će čamba, takva je. I ja sam bio sretan. Ponio sam nešto što nisam mislio da ću ponijeti. To dijete. Mi putem idemo, ja je pričam, pitam sa njom, gdje ti je čovjek? Vidim, tu je mater, baba njezna i dvoje, još jedno dijete. Kaže ona, kaže baba, a skužio sam to, reci mu kako je. Kaže, kad se je rodila, čača nas je ostavio. Pobjegao. Prepao se tereta. I sad sami živimo. A ko je reko nju uspeo gori? Ja i moja mater. Ali sad nemamo snage da je spustimo. To je slika života. To je slika svih nas. Podizati djecu ne bila ili bila naša. Nositi i kad neko zakaže. Davati im ljubav i kad nema oca i kad nema majke. Otići iz svoga vidokruga, ne samo moje dijete, ne samo moja djeca. Tu smo se mi ugušili i udušili, što smo samo počeli gledati svoje. Samo moje dijete, samo moja obitelj. Ne, Bog te je stvorio za šire. I zato danas slavimo ovoga Maksimilijana Kolbea. Danas slavimo toga sveca koji nam govori, pomozi iako nije tvoj. Pomozi ako nije tvoj. Pričao jučer fra Marinko tu priču. Kad je završio u Auschwitzu, bio sposoban, napravio grad od Varšave 40 km koji je u 10 godina imao 800 fratara. Grad bezgriješnje. Sad zamislite ovdje, fratre, za 10 godina kad se ovaj samostan obnovio, da u njemu živi 800 fratara. To je Kolbe napravio. 800 fratara, zamislite ovdje sad na Brijegu za 10 godina. Kako je moćan bio. I kažu nacisti, kad je to napravio, sposoban bio. Kažu nacisti, premda se je prezivao Kolbe, Poljak, Kolbe. Kažu nacisti, daćemo ti državljanstvo, budi Njemac. Sposoban si. On odbija. Ja sam Poljak. Zatvaraju ga u Auschwitz. Jedan zarobljenik, to znate, pobjegao i treba dati život. Svako 10 ide po redu, ide u smrt. I kad je ovaj došao, Franj Ganjović,
prozvali ga da ga ubiju, ufatio se kriviti, kaže nemojte mene, imam svoju ženu i djecu. I kaže Kolbe, odmah je istupio, kaže ja ću dati život. Zapovjednik je pogriješio, trebao je obodvojicu upucati. Tako se radi u Auschwitzu. Obodvojica su metak trebala dobiti. I Kolbe koji je istupio i ovaj koji je trebao biti mrtav. To je Božji zahvat bio da taj zapovjednik ga ne ubije. To je Božji zahvat bio da se napravi zamjena. Da je on rekao kao prijesednik, glavni u Auschwitzu, zamijeni se. I Kolbe daje svoj život. A mogao je biti u zatvoru još 3 godine i dočekat slobodu kao ovaj Franjo. Ali on daje svoj život. Evo poruke i starima. Danite prednost nekad i mladima. Ne bojte se mladi. Gurnite mlade u vatru. Danite im pozicije. Danite im odgovornost. Povucite se. Jer vidite, i to je zadnje što ću reći, ova 2 tornja gori. Čudno, ali još nisu dovršena. I volio bi da se nikad ne završe. Nek ostanu zauvijek ovako. Da znaš da ništa na zemlji ne možeš do kraja završiti. Ostavi nešto idućim naraštajima. Nemoj sve završavati. Ostavi nešto nedovršeno i za druge. Kolbe je mogao reći, pa neću ja dati život. Imam ja još radit, sposoban sam. Kad me puste na slobodu, vraćam se na svoje pozicije. On kaže, dosta je. Nastavit će netko mjesto mene. To se treba događati u našim dušama. Neko će drugi nastaviti. Ti dani svoj dio života, svoju snagu u tome trenutku. Evo zato molimo zagovor Blažene Djevice Marije. Da nam bude majka. I svoju djecu posvetite Gospi. Posvetite svako dijete. Naučite malo dijete kod danas da ide Blaženoj Djevici Mariji. Da ljubi Mariju. I nijedno dijete neće biti izgubljeno. I to je radost ovoga zavičaja. Imate sve ljudi. Imate sve. Bog je nas blagoslovio kao nikoga. 42 godine Gospa u Međugorje dolazi. A može se slobodno kazati, ovdje se je rodilo Međugorje. Ovdje, u ovome, samo se prebacilo. Impuls prema Mariji i ljubav prema Mariji uvijek je bila sa širokog. Široki je uvijek volio Gospu. I odavde se je uzimalo i nosilo tamo. Međugorje je raslo snagom isto ove vjere. I zato to nemojte nikad zaboraviti. Naše jedino bogatstvo koje imamo je Blažena Djevica Marija. Isus Krist, naš Gospodin i ljubav jedni prema drugima. Nosimo jedni druge. Ljubimo se i dopustimo Mariji da nas vodi još i da nam bude majka. A svi koji patimo i koji nosimo križeve, jednoga dana kad umremo, sve će to proći. Kaže Papa Franjo, kad čovjek umre, tada i patnja nestane. Doće smrt, a mi budimo sretni da možemo čista srca kao Marija biti uzdignuti u nebesa. Amen.